na početku trećeg malogodišnjeg turnira 2013. Crno 2013. Rekao bi se, tako mala već tako ja. Ovakvi uvjeti, ambijent i broj ekipa i koliko čujem da je okupljeno ovdje vjerojatno najsnažnije ekipe po pitanju malog nogometa na širem prostoru, ne samo široko od brijega, nego i regionalnom smislu, čak internacionalno. Iako već ovih turnira u širokom brijegu imamo cijeli niz svake godine, ali to što vi želite i što dobro radite, to trebamo i podržavati u buduće. Biće dobra zabava nekoliko dana i ja ovom prilikom proglašavam ovaj turnir otvoren i želim vam uspješno živjeti. Hvala. Igra se posljednja minuta prvog poluvremena. Thank you.
Na Petrovaru ćemo biti puno bolji, nadam se da će Kočaninja navijet za nas. Doći ćemo puno bolji igrači, ako su ovi jako dobri, ali ćemo bolji igrači.